i predsjednik upravnog odbora Fortenova grupe gospodina Poletajeva, a nakon toga su predviđena i vaša pitanja. Pozdravljam predsjednika vlade. Hvala lijepa, dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Evo, nakon sastanka sa upravnim odborom Fortenova grupe i sa novo imenovanim izvršnim direktorima, želio bi se osvrnuti na jedan novi početak najveće hrvatske kompanije koja je do prije nekoliko dana, kao što znate, bila Agrokor i ono što je iza nas kao i na ono što slijedi. Najprije želim kazati da smo evo nešto više od dvije godine nakon početka krize u Agrokoru došli u fazu kada je provedena nagodba, kada je počelo poslovanje nove kompanije koja se zove Fortenova grupa.